Genesis. In the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth proved to be formless and waste, and there was darkness upon the surface of the watery deep. And God's active force was moving to and from over the surface of the waters. And God proceeded to say, "Let light came to be light." After that, God saw that the light was good, and God brought about a division between the light and the darkness. And God began calling the light day, but the darkness he called the night. And there came to be evening, and there came to be morning, a first day. Ako umjetnost nije suvremena, onda ona nije umjetnost. Onda je ona umjetnost drugog vremena, nekog drugog vremena, i ti ako se njome baviš, baviš se kao hobijem. Gdje je razlika između umjetnika i neumjetnika, to jest umjetnosti i neumjetnosti. A umjetnost je, čini mi se, trenutak spoznaje i pomicanje stvari. Kad ti naprosto pomakneš nešto s određenog mjesta gdje je to očito i normalno i uobičajeno i stavljaš u drugi kontekst gdje to postaje vidljivo. I tim što činiš nešto vidljivim, zapravo izražavaš nešto. Ne? I umjetnost je zapravo činiti vidljivim stvari. Činiti vidljivim onu spoznaju koju si kao umjetnik, da tako kažem, doživio ili do koje si došao. Umjetnika čini njegova umjetnička pozicija koju moraš prepoznati i shvatiti da si ti nositelj te pozicije, da tu poziciju moraš njegovati, hraniti s nekim slikama, putovati, čitati, razmišljati, slušati glazbu, ponašati se, biti odgojen, biti otvorenih očiju i stvarati jednu bazu informacija, ne, bazu ideja. Znači, umjetnik je taj koji ne bi smio biti fiksiran medijem, ne bi ga se smjelo prepoznavati kao neko ko, ne znam, je slikar ili ko je kipar, koje može, mislim, to se da još uvijek radi, ali te definicije naprosto te stavljaju u neku ladicu. Nema iznenađenja, ne? Ti si riješen, aha, on radi to, to je on. Ne? Znači, umjetnik bi trebao zadržati tu neku eksperimentalnu razinu, ne fiksirati se u mediji i biti spreman promijeniti mediju koliko je to potrebno. Znači, umjetnik bi trebao raditi špicu stvari, a ne udovoljavati nekim općim kriterijima da bi zadovoljio neku formu kako nešto mora izgledati. Ta špica uključuje naravno i rizik. Ne? Veliki rizik, jer ti kad ideš sa nekom idejom koja je problematična, u smislu ne znaš da li će publika prihvatiti ili ne, da li će je čitati ili ne, ti riskiraš, ne? Ali ti kao umjetnik moraš to činiti. Naravno da se mora uzimati kontekst publike, ali mislim da on ne bi smio utjecati na razinu umjetničkog razmišljanja. Gdje su granice slobode, da li one postoje, da li je umjetnost područje bez granica, da li je umjetnost područje igre, to jest neodgovorno područje igre gdje je sve moguće. Da li postoji odgovornost umjetnika unutar nekog izložbenog ili umjetničkog prostora jednaka onoj koja je u stvarnom životu. Da li postoji zakonska odgovornost za neki umjetnički čin. Znači, to su sve pitanje, recimo, koja meni proizlaze iz svjetonazora, iz onoga što jesam kao čovjek. I to je, recimo, bitan moment u razumijevanju mog poimanja umjetnosti, je da naprosto nije neka djelatnost odvojiva od mene. Umjetnost je možda samo izraz
mojih svjetonazora, razumijevanja, vjere, shvaćanja, življenja. The security of the American people is the central commitment of the American government. We're in for a long and difficult war. It will be conducted on many fronts. But as long as it takes, we will prevail. In the first phase of our military operation, American and coalition forces have liberated the people of Afghanistan from a barbaric regime. Our armed forces perform with skill, success, and honor. Terrorists in that country have been scattered. And the children of Afghanistan have returned to school, boys and girls. Kod sebe iščitavam poetičan pristup radu, ali istovremeno i prilično žestoku angažiranost. Ali angažiranost koja nije na prvu, koja je možda u nekoj na drugu, koja teži da bude decentna, da bude subverzivna, da ono ne djeluje baš radikalno u smislu nekog radikalnog rušilačkog čina, iako se taj neki rušilački ili destruktivni moment dešava u tim radovima, ali to toliko možda poetično, formalno odrađeno, da ne djeluje agresivno. Bar se tome nadam i to mislim. Tako da, evo, to je recimo neka definicija mojeg rada koji se kreće u nekom području humora. Ja naprosto smatram da bez humora je umjetnost kruta, rigidna i zapravo možda čak ni nije umjetnost. Ne? I upravo taj umjetnički humor i sarkazam i neki odmak koji umjetnik u to unosi i pristupanje stvarima kroz neku drugu razinu i drugi kut zapravo opće omogućuje bavljenje određenim temama. Pa mislim da recimo suvremena umjetnost nije toliko inspirirana koliko je potaknuta određenom konstelacijom, određenim mjestom. Recimo, mene izuzetno potiče promjena konteksta, zadatak, misija. Znači, kad ti negdje ideš sa ciljem da nešto napraviš i imaš određenu temu, koliko god se radilo o vrlo ozbiljnim temama, ali humor je zapravo način na koji čovjek može uopće ići kroz svijet. Taj moment hrane je uvijek prisutan bio uz umjetnost. Ne? Na kraju krajeva to je neki cilj, zapravo preživljavanje, ne? S jedne strane. Ne? S druge strane, umjetnost radikalan čin koji uopće ne bi trebao imati preživljavanje, novac, materijalno u svom čipu razmišljanja, nego ti radiš umjetnost koja je radikalna. Pa meni, recimo, zvuk izuzetno važan. Ali ne toliko kao neka kulisa i pratnja, nego zvuk kao značenje. Ne? Jednako i svjetlo. Ne? S time da sam ja stvarno, neću reći opčinjen svjetlom, ali volim upravo svjetlo, zato volim i staklo, tu prozirnost, sjaj. Znači, sve ima umjetnički potencijal, ukoliko to umjetnik učini. U tom kontekstu i kuhanje. I večera s umjetnikom ima umjetnički potencijal ako je umjetnik uspio pomaknuti te stolicu, čašu, znači svaka stvar, izraz lica, misao na kraju krajeva je pomak i može biti umjetnost, ne? Koja još nema svoju neku formu vanjsku, ali je umjetnost jer je to jedna mentalna slika.